dragi gledatelji, dobro vam večer. Ovo je Glazbeni klub, emisija o uspješnosti poslovanja naše glazbene industrije, odnosno o prošlogodišnjim plodovima glazbe. Inače, ove godine uspješnost turističke predsezone osjetila se i na porast indeksa rasta Hrvatske turističke burze. To najbolje pokazuje stanje na Srednjem Jadranu, pa su tako, na Makarskoj rivijeri popunjeni čak i šatorski kapaciteti. U praksi to izgleda ovako. Dragi gledatelji, ispred malih i velikih ekrana diljem nekoliko država i zemalja, dobrodošli na jubilarnu, tradicionalnu, godišnju, lako glazbenu, teško glazbenu i ozbiljno glazbenu priredbu. Porin 2007. Večer, ovo nije dnevnik, ovo je Porin. Glazbenici, niko neće ostati gladan za Porin, zato sam zaslužan ja, Stipe Mesar, samo navalite, ima za sve. Dakle, večeras ćemo čuti statističke rezultate drugog kruga glasovanja za nominirane na diskografskoj nagradi Porin za izdanja objavljena na nosačima zvuka u izbornoj godini od 1. siječnja do 30. studenog 2006. Rezultati su, naravno, impresivni. Pa dakle, krenimo u nove radne pobjede. Zaplešimo i zapjevamo. Još davne 1994. u praskozorje Porina, grupica malih i golih, mladih i golobradih entuzijasta okupila se oko zajedničke žednje, oko zajedničke težnje za dobivanjem, za dodjelom Hrvatske glazbene nagrade. Sjećam se kao da je bilo danas, padao je snijeg, mislim nije danas padao snijeg, a meni bi moja baka govorila, Zorane sine, jednom ćeš iti možda... No da nastavljamo dalje, predsjednik Mesić i premijer Sanader u Briselu su potpisali deklaraciju o zajedničkoj suradnji na pitanjima od velike važnosti. Izravno iz Makarske, izravno u vaše sobe, kuhinje, spavaonice i portirnice, na vaše radioprijamnike, brodove, kombajne i satelite, započinje zabavna emisija Ozbiljnih namjera, Porin 2007. Uz emisiju Ozbiljnih namjera večeras će dobro pristajati nenamjerno poluozbiljne ili, kako vam drago, u svakom slučaju neponovljive, Alka, Ivanka i Matija. Večeras predstavljamo mi, muzičari, pjevači, neki u usponu, neki u padu, svirači, dakle, i jedna krojačica. To sam ja. Ovdje u svečanoj kristalnom šatoru grade Makarske, na ovoj prekrasnoj pozornici, okupani ovim šarenim reflektorima koji već peku, nalazi se sav vrh hrvatske glazbe. Alka, molim. Hvala, Ivanka. Glazbe, kako zabavne, tako i manje zabavne, ozbiljne, neozbiljne, ezoterične, erotične, klupske,
urbane i seljačke. Matija? Hvala, Alka. Osmijesi se šire kilometrima, a ljubav, zdrava konkurencija i divno raspoloženje preplavili su ovu dvoranu. Svi su tako uzbuđeni, nabrijani, napaljeni. Ja sam se napala, baš sam se napala večeras. Ovo ovdje je Porin. Je li ovo Porin? Ne prepoznaš ga? Ne. Evo, recimo ne. Da je ovo Porin. Ovo je Porin. Recimo da je ovo Porin. A, draga nacijo, Porin Kipić od 4,5 kilograma. Kako ga želim. Mama, imam ga. Draga moja majko, hvala ti sve što si meni učinila. Ja sam konačno dobila nagradu u Porin. Nisam znala da ću to večera, ali htjela bi se zaslužiti. Hvala, svi imate publiku. Dugo sam čekala ovaj trenutak. Mome, Juri, mojim prijateljima, svim svojim dragim i nedragim, svima se od srca zahvaljujemo na... Rekla je o Bože. I ukratko, dame i gospodo, naše poluvoditeljice željele su reći živio Porin i Makarska koja nas je širom otvorenih vrata i novčanika prihvatila i ničim izazvana ugostila. Alka, rekoh, ugostila. A ovdje uz nas je i živi semafor, jedan pol-off voditelj. Britkog uma, ne, britkog jezika, oštrog uma, Željko Tomac. A mi stojimo na briljantnoj scenografiji scenografa propalog bas-gitarista, ali na da sve uspješnog akademskog molara, gospodina Ivice Propadala. A odjevene smo u Matiju Fashion Matija Gajeva 4. Djevke, na početnu poziciju, dođite, molim. Dođite, hvala. Ja slušam. One su zapravo željele reći da su vrlo svečano odjevene i mnoge poznate osobe iz razgranate i moćne hrvatske glazbene i diskografske industrije. Moćne reći. Sada? A sada, dame i gospodo, posebno samo za vas, iz pera večeras, nažalost, odsutnog Vatroslava Lisinskog u obradi Borinovca Alfija Kabilja, a u sigurnim rukama maestra Josipa Cvitanovića, glazbeni međutak. Zahvaljujem orkestru sastavljenom od biranih glazbenika pod ravnanjem maestra Josipa Jože Cvitanovića.